Dakle, vidimo sada dvojicu protiv kandidata za čelništvo ove stranke. Davor Bernardić, šef Zagrebačkog ogranka SDP-a, trebalo bi da se obrati novinarima. Dame i gospodo, poštovani SDP-ovci, SDP-ovke, u ime Središnje izborne komisije, još jednom, dame i gospodo, poštovani SDP-ovci, SDP-ovke, nemam mikrofona, malo poslušajte. U ime Središnje izborne komisije objavljujem privremene neslužbene rezultate za predsjednika SDP-a Hrvatske. Na obrađenih 91% biračkih mjesta rezultati su sljedeći. Ukupno je glasalo 51,45% birača, 17.778, dakle na 91%. Davor Bernardić je osvojio 11.412 ili 64,54%. Ranko Ostojić je osvojio 66.270 glasova ili 35,46%. Dakle, prema privremenim neslužbenim rezultatima na 91% obrađenih biračkih mjesta, predsjednik SDP-a je Davor Bernardić. Od Središnje izborne komisije toliko, službene rezultate u ponedjeljak. Zoran Milanović, predsjednik SDP-a. Dragi prijatelji, kolegice i kolege, Davor je predsjednik stranke, pomozite mu, ali pomozite mu tako da mu stvarno pomognete, da mu date vjetar u leđa, to će mu trebati, kao što je trebalo i meni. Od ovoga trenutka, bez obzira što smo demokratska stranka, koja ima stroge procedure, koja ima više kandidata, predsjednik je prvi među jednakima, ali i najprvi među jednakima i o njemu ovisi jako puno stvari. Dajte mu podršku, neka bude iskrena, jer iza njega i pred vama su veliki izazovi. Politička stranka je društvo koje nije svrha samoj sebi. Naravno, družimo se, volimo se manje ili više, ali imamo svoje ciljeve, imamo svoje ideje. A pred vama i pred njima i pred njim su izazovi koji stoje pred našom zemljom, pred Hrvatskom. Vrijednosti koje smo branili i koje ćemo braniti dalje. Prostor slobode, građanski patriotizam nasuprot etničkog nacionalizma i hrvatsko mjesto u Europi. Europa je turbulentna i danas u Europi nije jasno kamo stvari idu. Biti samo mala članica Europske unije, poslušan činovnik u službi Brisela, to nije za mene SDP. Tu ćete se morati boriti. I ako postoji stranka u Hrvatskoj, i ako postoji vodstvo koje smo sada izabrali, koje ste izabrali, onda je to SDP, stranka koja će promicati hrvatske interese, promicati opće ljudske interese, pravdu, jednakost, slobodu i sve ono po čemu nas građani biraju i po čemu smo drugčiji od konkurencije. Konkurencija nije neprijatelj, ali SDP je i dalje za mene najbolja i najjača hrvatska stranka. Još jednom, novi predsjednik je Davor Bernardić i od danas mu svi u stranci dugujemo lojalnost i prijateljsku, ali pravu prijateljsku potporu. Ništa drugo. Za tjedan dana je konvencija, na njoj će biti izabrano stranačko vodstvo. Neka to bude jaka ekipa, u to ne sumnjam. Držite se, pred vama su veliki izazovi. Izazovi nove generacije političara, izazovi onih koji trebaju voditi Hrvatsku. To je vaš zadatak. Voditi Hrvatsku. Živjeli!
Drage stranačke kolegice i kolege, drugarice i drugovi, dragi prijatelji, svi koji ste večeras ovde, prije svega u ukupnom zbroju 100% je dobio SDP. Ja se želim zahvaliti svima vama, svima koji ste izašli na izbore, svim članicama i članovima koji su dali glas kako Beri da bude predsjednik SDP-a, tako isto i meni. Ja sam siguran da jedan član, jedan glas treba biti naš novi demokratski iskorak, da sva ona obećanja koja smo dali u unutarstranačkoj kampanji, da će jednako tako i Bero poštovati. Ja sam u to uvjeren, ja ću mu dati sa svoje strane punu podršku, jer svako treba poštovati rezultate koje su donijeli članice i članovi SDP-a. Čestitam još jedan put svima koji su izašli, čestitam SDP-u na demokraciji, čestitam Davoru što je novi predsjednik, a kao što sam i obećao, ja nisam odustajao, neće ni on, i ono što je najvažnije u SDP-u. To je slika SDP-a, to u HDZ-u nikad nećete vidjeti. Kolegice i kolege, SDP-ovke, SDP-ovci, drugarice i drugovi, hvala vam od svima, hvala vam svima od srca. Danas je pobjedio SDP. Hvala svima bez izuzetka. Hvala Zoranu Milanoviću na dosadašnjem vođenju SDP-a. Hvala mu na svemu dobrome što je napravio u SDP-u i što su naše politike napravile u demokratskom iskoraku upravljanju državom za vrijeme naše vlade. Hvala ljudima koji su me podržavali svih ovih godina u vremenima kada mi je bilo najteže. Hvala vam, drugarice i drugovi moji, od srca. SDP je pokazao da se može mijenjati u ključnim trenucima za Hrvatsku i od sutra krećemo graditi dobro društvo. Dobro društvo je društvo jednakih mogućnosti u kojem svatko može dati svoj doprinos, u kojem brinemo za radnike, ljude koji žive od svog rada i znanja, u kojem brinemo za umirovljenike, one koji imaju najmanje, oni koji su siromašni, ali koje brinemo i u onima koji rade u kreativnim industrijama, koji imaju velike ambicije, koji ih žele ostvariti, ali uvijek uz zaštitu radnika, ljudi koji žive od svoga rada. Dobro društvo jednakih mogućnosti je društvo koje omogućuje javno zdravstvo pod jednakim uvjetima dostupno svima, koje smo počeli, čiju smo reformu počeli provoditi kao naša vlada i čiji sustav moramo očuvati. Dobro društvo znači pod jednakim uvjetima kvalitetno obrazovanje za sve ljude koji žive u Hrvatskoj, posebno za mlade. Kvalitetno obrazovanje kako bi mogli biti konkurentni, kako bi mogli biti kreativniji u stvaranju svojih ideja i ambicija i kako bi Hrvatska mogla doći na put napretka. I strateški cilj Hrvatske, što se mene tiče, a vjerujem i velike većine ljudi koji žive u ovoj zemlji, rade u ovoj zemlji, su tri riječi. Obrazovanje, obrazovanje i obrazovanje. Dobro društvo predstavlja i zaštitu onih koji su u Hrvatskoj najugroženiji, koji imaju najmanje nadnice, i zato sam ponosan što danas dva mjeseca nakon što sam u Vukovaru počeo i govorio o minimalnoj plaći i kako ju u Hrvatskoj treba povećati. U SDP-u danas to predlažemo, a vidim da i vladajući govore i razgovaraju o povećanju minimalne plaće. Mi ćemo im dalje nastaviti govoriti što trebaju raditi.
Ali temelj dobrog društva je sloboda. Sloboda kao pravo na izbor pojedinca, otvorenost prema drugima i drugačijima, sloboda izbora, sloboda prava, reproduktivnih prava žena i slobodu u Hrvatskoj ćemo braniti do zadnje. Sloboda je u našim temeljima, obranili smo je u Domovinskom ratu, Hrvatska je ujedinjena u Domovinskom ratu u avnojevskim granicama i nitko ne smije dijeliti Hrvatsku više nikada na Domovinskom ratu. Hrvatska je... Hrvatska je ujedinjena u Domovinskom ratu u avnojevskim granicama na vrijednostima i temeljima antifašizma koji su temelj slobode, temelj Hrvatske, ali i moderne i slobodne Europe. SDP je pokazao da se u ključnim trenucima za Hrvatsku može i mora mijenjati. U ključnim trenucima za Hrvatsku bili smo najvažnija hrvatska stranka 90. kada smo otvorili demokratske procese. 2000. kada smo otvorili europske procese, euroatlantske integracije i kada smo Hrvatsku stavili uz bok zemljama u Europskoj uniji i 2011. kada smo Hrvatsku čupali iz recesije. Dva puta je SDP čupao Hrvatsku iz recesije u kojoj su nas ostavili naši politički konkurenti. HDZ. Slušamo govor Davora Bernardića nakon što je prvi njegov, nakon što je izabran za čelnika Socijaldemokratske partije Hrvatske. Njegove su ga stranačke kolege na današnjim unutarstranačkim izborima sa 64, više od 64% glasova podržale da bude novi predsjednik Socijaldemokratske partije. Pobjedio je Ranka Ostojića, obrađeno je do sada 91% biračkog materijala.